Ovo je najbolji smuk koji možete baciti za tiket. Pokriva čitavu poziciju i neće moći niko da vas pikuje. CT igrači koji žele da se popnu ovdje i pikuju neće moći to da urade bez da se popnu ovdje skroz na punu poziciju i otkriju sebe. Evo kako možete da bacite ovaj smuk. Sa ti spona stanete ovdje, zagrljite ovdje ovu tačku, nišanite ovdje gdje je ova daska pa bukvalno tu negdje na vrhu i pri kraju i kliknete na jump. Taj smuk ide perfektno i pada ovdje na ovu kockicu. Ukoliko ste short igrač, čujete Raška B sajtu, možete baciti sa shorta ovakav molotov, a sad ću da vam pokažem i kako. Recimo igrate short poziciju, čujete neko ide u kuću, zagrlite ovdje liniju ovog zida po sredini i nišanite ovdje bukvalno gdje se spaja ova lampa sa ovim zidom i kliknete samo na jump. Možete to ispratiti dodatno sa nadeom i fantastično ćete zaustaviti puška B sajtu. Ovo je najbolji i najlakši smuk koji možete baciti ako rašujete ka B sajtu. Stanete ovdje u ovo čaše i samo bukvalno nišanite ovdje i kliknete jump. Taj smuk će da se odbije od ovog zida na shortu i da padne savršeno da sakrije igrača koji je potencijalno igrao tu, a vi možete da izletite iz kuće, širite i čistite sajt lagano. Iskočili ste iz B sajta i zaglavili se kod traka. Ne znate šta da radite. Javljeno vam je da postoji igrač u Indau. Evo kako možete da ga smokate. Nišanite ovdje kod ove desne druge daske. Samo spustite na levi klik. Čekajte taj smok da padne u prozor. I sada možete da širite lagano prema benchu i prema shortu. Ako dobijete info da je možda igrač u marketu blizu vrati, ovdje samo stanite, nišanite, kliknete na levi klik. I sada možete da širite bez brige da li će vas neko sa vrati ovdje pikovati. Svi znate za ovaj smuk odavde za market, ali sad ću vam pokažem još jedan koji je mnogo brži i korisniji. Stanete ovdje, nišanite ovdje između ove dve daske tu negdje u sredini i samo kliknete na space i taj smuk će dosta brže da odleti ka prozoru i brže padne unutar. Tako da koristite ovo na sljedećem meču kada igrate Mirage i kada upadate na B side. Ukoliko igrate mapu Nuki, vaši saigrači ne znaju da daju smukove za polje, evo kako vi možete to da uradite. Sadnete ovdje, pored ove linije nišanite i tražite da vam dropaju smukove. Prvi smuk bacate odavde klikom samo na jump, drugi smuk kliknete W i jump i treći smuk nišanite ovdje i kliknete W i jump. I ti smukovi prave sjajan zid na polju, kao što možete vidjeti. Fantastičan wall of smokes, neće vas vidjeti niko iz garaže, niti sa ove pozicije. Igrate Inferno i Coffins poziciju, kako možete podržati vašeg suigrača? Tu je antena flash, bacate ga sad na ovaj način, nišanite ovdje ovo čošek gdje vaj krov, on leti preko i fantastično će oslepeti sve igrače koji pokušaju da pikuju. Obično sada igrači koji imaju malo više iskustva će se kriti ovdje iza zida i probat će da izvuku nazad, ali možete baciti ovaj sjajan molotov da isterate te igrače, bukvalno nišanite ovdje gdje ovo cveće i kliknete na jump i taj molotov će da padne ovdje i morat će da ih istera ili nazad ili napred i možete da ispratite sa još jednim flashom i vaš igrač može ovdje da pikuje i da nađe lagane fragove ka banani. Ovo je najbolji način da zapalite bananu ako hoćete da iskoristite ovaj fantastičan molotov. Stanete ovdje kod ove kvake i nišanite ovdje gdje ovaj kamen tu bukvalno na sredini samo kamena i kliknete na jump i taj molotov će savršeno da se širi i levo i desno. Ne postoji pozicija gdje će moći da se sakrije igrač sa te strane. Ovo je nevjerovatan smuk koji možete baciti kada napadate A site na Infernu i evo kako pada i rešit ćete onu najbitniju poziciju koja često koristi se ovdje, čak možete i da plantate u smuku, a evo kako možete da ga bacite. Sa mida dođete ovdje u ovo ćoše, nišanite ovdje gdje je ova druga daska ovdje šta god i malo iznad ovdje tačno gdje je ovaj oluk i kliknete samo na jump, taj smuk pada jedno 17 sekundi, ali u svakom slučaju padne na mnogo dobru poziciju i kao što vidite sve je lijepo smukano, možete da širite lagano ka pitu i da overavate sajt. Sajt je potpuno sakriven kao i ovdje ova najgora pozicija. Lajkujte video, podelite otacima, vidimo se u narednom klipu.